Dobar dan i dobrodošli na My Makeup kanal, ja sam Izabela Rakoneć i danas ću pokazati 5 trikova koje ću koristiti za svoj savršeni make-up za novu godinu. Koristiti ćemo par Maybellineovih proizvoda uz pomoć kojih ćemo cijelu noć imati besprijekoran make-up i to uz samo par trikova. Dakle, ako želite znati koji su to mojih 5 najdražih trikova, nastavite gledati dalje. Prvo što radimo je stavljanje pudera. Koristiti ćemo Affinity Tone od Maybellina. Glavna fora kod stavljanja pudera, što je trik broj 1, je to što ćemo ga stavljati tako što ćemo koristiti poteze četkicom prema dolje. Na taj način će puder ostati uglađeniji tokom cijele noći. Nakon što smo stavili puder, preći ćemo na konturiranje koje ćemo obaviti na brzaka, zato što smo već u prošlim videima svi naučili kako konturirati na savršeni način. Tako da, iako to već svi znamo, ponovit ćemo ukratko gradivo. Koristiti ćemo Master Contour od Maybellina koji ima dvije strane, svjetliju ćemo stavljati na područja koja trebaju biti izbočenija na licu, a tamniju na područja koja trebaju biti više prema dolje. Nakon toga ćemo sve izblondirati. To je to što se tiče pudera i cijelog foundationa. Nakon toga prelazimo na oči. I tu ćete naći moj drugi trik. Za drugi trik biti će mi potreban jedan selotejp. Taj selotejp ćemo prilike na ovu dužinu odsjeći. I taj selotejp ćemo staviti točno ovdje kako želimo da nam završava sjenilo. Pratiti ćemo donji kapak kako ide prema gore i točno u tu liniju ćemo uklopiti taj komadić selotejpa. Nakon što smo to napravili na jednom oku, preći ćemo i na drugo. I to je to, selotejp se trenutno nalazi na mjestu, tako da možemo bezbrižno staviti sjenilo koje ćemo nositi van za novu godinu i znati da će ono biti savršeno. A sjenilo koje ću ja koristiti za novu godinu je od Maybellina The Rock Nude paleta. Za početak ćemo na četkicu nanijeti ovu tu, drugu boju u donjem redu. I staviti ćemo ju na sredinu kapka, zato što prema bonus triku na kapak treba ići svjetlija boja kako bi oko izgledalo veće. Preći ćemo na tamniju nijansu. Boja koja se vama najviše sviđa zapravo će biti najbolja, a meni se najviše sviđaju ova tamna ljubičasta, crna, plava sa šljokicama i crna sa šljokicama, koju ćete vi odlučiti staviti, zapravo ovisi u potpunosti o vama, koja vam više paše uz haljinu, uz oči ili nešto slično. A mi ćemo danas staviti ovu tamnu ljubičastu zato što mislim da će biti efektna sa ovom zlatnom haljinom. Zahvaljujući ovom selotejpu napraviti ćemo savršen make-up okolo. Naravno, ono što ne smijete nikako zaboraviti je dobro izblendirati boju. Nakon što smo završili sa stavljanjem sjenila, maknuti ćemo selotejp. Kao što vidite, dobili smo savršenu liniju kao kod profesionalnih šminkera. Ono što ćemo sljedeće napraviti je donji kapak također obojati u boju koju ste odabrali, što je meni zapravo tamno ljubičasto. Nakon ovog stvarno fora trika, idemo na idući treći trik. Za treći trik biti će nam potrebni uvijač za trepavice i fen. Sigurno se pitate o čemu se zapravo radi, ali radi se o tome da kada ugrijemo uvijač za trepavice sa fenom, dobiti ćemo to kao što pegla ravna kosu, to jest sa figarom ćete dobiti veće kovrće, tako sa uvijačem koji je topao ćete dobiti veći i bolji look vaših trepavica.
Nakon što smo to napravili, jednostavno ćemo iskoristiti uvijač kao i svaki put. Razlika je doista primjetna i nakon ovoga prelazimo na četvrti trik. Četvrti trik je isto jako fora zato što ćemo maskaru stavljati uz pomoć žlice. O čemu se tu sad zapravo radi? Veoma je jednostavno i objasniti ću vam. Znate kada stavljate maskaru da vam uvijek ostane dolje na donjem kapku flekasto od maskare u procesu stavljanja. To ćemo s ovime izbjeći tako što dok stavljate maskaru s jednom rukom ćete ispod držati bilo koju žličicu i na taj način ćemo izbjeći stavljanje maskare na donji kapak i uništavanje cjelokupnog dojma šminke. I ja ću koristiti Maybelline Lash Sensational maskaru. I sada imamo savršenu maskaru koja se uopće nije preslikala na donje trepavice i tako će ostati naravno cijelu večer. Konačno prelazimo na peti trik. Peti trik je super zato što ću vam pomoći kako da ruž ostane na mjestu i mat cijelu večer. Koristiti ćemo od Maybellina Vivid Matte Liquid ruž u crvenoj boji, kao što ga i svaki put nanosite, samo sa jednim malim dodatkom pri kraju. Dakle, nakon što ste stavili ruž, slijedi trik. Ono što će nam biti potrebno za ovaj trik samo je jedna maranica i ono što ćete napraviti je otisnuti ruž na maranicu. Ovako. Ovaj trik je učinio ruž postojanim i ruž će doista ostati ovakav cijelu večer.